pastori, svećenici, popovi, vođe, vi ste! Rekla mi je cura da će me ostaviti ako budem održao govor, ali boli me briga, nek me ostavi. Htio bih poručiti još nešto. Nemojte se dijeliti, ni slučajno. Neko drži govor kogod hoće. Mi se borimo za slobodu govora, za slobodu disanja, za slobodu kretanja, za bilo kakvu slobodu. Gdje su sad one ljevičarske udruge, pape, žabe, koje su govorile moje tijelo, moj izbor? A vi ste sada! Vi ste sada! Sada Zaglavka, javi se! Vi si! Hvala! I živjeli! I borite se i dalje za svoju djecu! Za svoje roditelje i starce koje nam žele pobiti! Zašto? Zato što je njima muka što moraju mirovine plaćati ljudima. Oni bi nas u 60. već htjeli pobiti. To je bagra. Sve zgrču u svoj džep. Sve. Hvala vam svima. Živjela sloboda.